Nakon pisanja ispita iz likovne umjetnosti u učionici je nastala panika. Nakon što su prebrojeni, za ispitnu koordinatoricu nastupa šok. Jedan test je ukraden. Jedan učenik je se odvažio i pokušao otuđiti jedan ispit, u biti uspjelo mu je to. Iskoristio je jedan trenutak, jednu sekundu nepažnje dežurnih nastavnika. Za takve slučajeve pravila su jasna. Ove godine poništavaju mu se svi ispiti. Na državnu maturu može tek sljedeće godine. Krađom ispita može se dovesti u pitanje kompletna državna matura. Kako je test vraćen, pitamo kakva je sudbina učenika čiji je test ukraden. Ukoliko je ispitni materijal otuđen ili uništen, a ne krivnjom pristupnika, u tom slučaju centar dodjeljuje novu ocjenu. A kada se poništavaju svi ispiti u državi? U slučaju kada ispitni materijal nestane prije samog održavanja ispita. Sreća o nesreći ovoga puta se zove videonadzor koji je ravnatelj prije 2 godine postavio u sve učionice usprkos gunđanju mnogih. Pokazalo se dobrim potezom. Niti u jednom trenutku nisam posumnjao da mi nećemo počinitelja razotkriti, tako je već drugi dan nakon samog čina koji je napravljen na državnoj maturi. Mi smo već u ponedjeljak imali krivca, test sa mature vraćen. Protiv ovog 18-godišnjaka podnesena je kaznena prijava nadležnom općinskom državnom odvjetništvu za mladež u Splitu. Da paradoks bude veći, riječ je o odličnom učeniku. Svejedno koji ga je motiv vodio, šala ili znatiželja, cijena je previsoka.